Eto, dakle, uživali smo u spotu naše naredne gošće Marijane Zlopaše Nikitović. Večeras će publika u Budvi imati priliku da uživa u njenoj muzici. Marijana je, kao što rekao, i naše gošće. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našla. Pa gdje ste vi, Marijana, svih ovih godina? Nije vas bilo dugo? Pa nije, nismo se vidjeli dugo, a kao da vrijeme stalo je. Pa tu sam, imala sam nekih lijepih, odnosno najljepših, životnih obaveza oko djece, ali dobro, možda 2 godine je bila pauza. Meni to nekako proleti, tako da nemam neki osjećaj da me baš toliko dugo nema. Ljeti ste na našem primorju, evo već večeras ćete imati nastup u Budvi. Šta će to publika imati priliku da čuje od vas? Pa imat će priliku, mislim, prije svega, odnosno nadam se da će uživati makar onoliko koliko sam ja uživala pripremajući ovaj nastup sa svojim bendom, divnim muzičarima, klaviristom Enesom Tahirovićem i perkusionistom Slavenom Ljujićem. Pa napravili smo jedan, mislim, sad krećemo sa nastupima i sa tim nekim zvukom. To su moje pjesme, zatim obrade raznih starih, lijepih hitova, počevši od Gabinova, Karsena, Dedića, Ambasadora, Beti Đorđević i tako, jedan jako lijep repertoar u vrlo interesantnim latin jazz aranžmanima. Vi ste inače i jazz, je li tako, završili? Jeste, da, završila sam jazz pjevanje u Akademiji lijepih umjetnosti u Beogradu, što mi je negdje, mislim, doprinijelo da baš nekako napravim taj neki
mali pomak, odnosno taj neki prizvuk džeza. Mislim, ja ću se uvijek zadržati u domenu svog zvuka, svog stila i svoje muzike, ali samo ta neka moja putovanja po raznim žanrovima muzičkim negdje su mi doprinijela da se malo isprofilišem i neko da izađem iz tih nekih klasičnih opira jednog muzičkog pravca. I mislim da je nastao jedan jako interesantan spoj što ćete čuti večeras i nadam se da će vam se svidjeti. Da. Sve vrijeme dok govorim u pozadini ide i vaša pjesma Tražim ljubav, to je posljednji spot zapravo koji ste objavili, je li tako, i posljednja pjesma? Jeste, Tražim ljubav, Gorana Kovačića. Da, to je snimano prije, izašao je spot prije dvije godine, tu sam već bila u petom mjesecu trudnoće. Volim ja tako trudno da snimam spotove. Ali vam nije smetalo? Ne, meni to ništa ne smete. Ja do kraja svih svojih trudnoća sam veoma aktivna i poslovno angažovana. Tako da, koliko uživam muzici, toliko uživam i u tim nekim, mislim, najljepšim stvarima u životu. Da li sad pripremate možda neku novu pjesmu, novi album, šta možemo očekivati od vas? Da, u pripremi je novi album. Tako da tome se... To je drugi, je li tako? To je drugi, jest. Posle Katarze? Ja tako, na svakih 10 godina se pojavim, na svakih 10 godina izdam album. Život je predavno. Pa dobro, a šta, hoće li tu biti možda malo drugačije ili će i dalje to biti? Pa kažem, to ću biti ja, to će biti ja, to će biti moja muzika, nekako uvijek se zadržavam u tom nekom zvuku punog lijepih emocija, tananih emocija, lijepih tekstova, lijepih riječi, lijepih slika u pjesmama sa puno kvalitetne muzike. Da, muzika za uživanje svakako. Gdje ste nakon Budve? Da li je već nešto zakazano? Nije još uvijek potvrđeno, na dosta mjesta su. Ako smo tek od skoro krenuli, tako da nisu potvrđeni datumi, tako da ih ne bi sad objavljivala, ali kažem, baš imamo dosta ponuda i evo samo kažem da se potvrde neki naši datumi. Naši gledalci mogu pratiti i na vašoj Facebook stranici gdje su nastupi, ukoliko žele da vas čuje kako to izgleda i zvuči uživo. Hvala vam mnogo, Marijana, što ste izvali vrijeme za naše emisije. Hvala vama najljepše.